i dala sam svoju putovnicu, on je ovako otvorio i pitao me šta vi imate kao hrvatski pasoš? Pa ja kažem, pa da, ja sam, ja sam hrvatica, a kaže on, ja sam mislila ste vi srpska glumica kao. A kako redatelji reagiraju kad ti njih odbijaš? Pa neki se uvrijede, danas bi ga čak i prijavila, ali to nije bilo vrijeme. Vremena vreme. se mijenjaju. Da, vremena se na sreću mijenjaju. Pozdrav dragi gledatelji, gledajte YouTube kanal 24 sata, ja sam Marija Grigorijevna Vučković, a danas je sa mnom jedna predivna, talentirana glumica, Nataša Janjić Medančić. Dobrodošli na naš studio. Hvala što konačno. ste mi gostili, evo konačno da. da puno smo se dogovarali, ali nikako pa evo ovaj put uspješno nadam se. Čestitam ti na premijeri predstave. Hvala. Možeš malo ispričati, to je Planet Art, je, ovaj Planet Art kazalište, evo baš smo u ponedjeljak 29. imali premijeru u kazalištu Gavela, a poslije ćemo igrati u Vidri, s obzirom da je riječ o nezavisnom kazalištu Planet Art. Redatelja Marka Turijanca, Anja Šovagović, Despot i ja, igramo zanimljivu komediju, satiru, dramu, uh, furioznog tempa i vrlo uronjenu u, u, sve, u sva politička i društvena događanja koja, koja nas se tiču ovdje u Hrvatskoj. Uh, zove se Tere i Luce. Uh, mnogi su možda po gradu mogli vidjeti plakate. Uh, kažu da nismo nevidljive. <laughs> I ovaj, i evo, jako sam sretna nekako. To mi je prva velika predstava nakon par godina i, i Uh, baš sam puna dojmova, imali smo lijepe reakcije na premijeri i silno se veselimo igrati, uh, kom, budući da reći o komediji, uh, ipak malo angažiranoj. Uh, ovaj, tako s lakoćom i veseljem se igramo na sceni i, i evo, nadam se da i publika to prepoznaje uh, i da ćemo se gledati. Kako je bilo glumiti u Gaveli nakon toliko puno vremena? Pa da, gavela je bila zatvorena godinama nakon potresa i veselilo me vratiti se na te daske. Ovaj put je bilo zanimljivo jer zapravo samo Anja i ja smo bile na sceni. i Bila, bila mi je zanimljiva ta perspektiva da smo napunili Gavelu, samo, a samo su dvije glumice bile na sceni. E ali evo to je, to je moguće i, i dobili smo veliki aplauz i nekako da vratili su mi se oni, ona sjećanja na, na, na gavelu nekad gdje smo zaista puno radili I, e, i nadam se da vraćamo pomalo tu publiku i da evo da, da ga vela nije izgubila mjesto na, na mapi e, e, omiljenih kazališta i i evo malo po malo Sretno da, jesam, baš sam baš sam jako zadovoljna. Evo, neka, u jednom trenutku je to baš djelovalo kao kao san koji se nikad neće ostvariti. Ono kao da, zapravo kao da smo sanjali ono onu gavelu i one silne premijere i događaje i, i, i fešte nakon predstava i, i druženja. Zaista smo ono kao neka, neka velika ovaj često disfunkcionalna ali obitelj. Ovaj i onda u jednom periodu kad nije radila gavela, m, zaista mislim da je da je to bila i št, šteta gradu, jer je gavela smještena na idealnoj lokaciji u samom centru i, i svi ti pokušaj da, da se predstave održe na nekim drugim dislociranim scenama u gradu zapravo nije profunkcionirala i onda evo povratak nam se ima znači. Da. A vratila si se i na male ekrane serija Kumovi? E, pa jesam, evo da, e, gostovala sam u Kumovima, to je jedan, e, jedna uhodana serija, već ide treću sezonu i evo konačno se nekako poklopilo da mi je ponuđena jedna zanimljiva, zaokružena, mala, e, gostujuća uloga e, i, i, i ponuda mi je baš došla prošlo ljeto kad sam onako u praznom Zagrebu čekala da odemo na ljetovanje i, i bilo je nekako se sve poklopilo da sam slobodna, da mogu i, i da je rolica baš zanimljiva i e, evo sad kako čujem ide prikazivanje, nešto sam malo i uhvatila, ali ne stignem to pratiti e, ali vidim po reakcijama ljudi da se to i tekako gleda. Glumiš šeficu Janko? Da, glumim Jankovu šeficu i, i simpatična mi je ta ženskica, onako užasno je ambiciju Zna, mm -hmm. i, i jako si je važna i, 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 mm, i zabavljalo me to igrati. Radi u banci. Radi u banci, a misli, a misli da radi na, na Wall Streetu. Mm -hmm. <laughs> I, i, I tako, zabavljali smo se to na tom snimanju i zanimljivo mi je sad o, pogledati na, na ekranima i dobiti zapravo žive reakcije ljudi. Nekako uvijek u našem poslu lijepo je kad radiš nešto što imaš uh, direkt, direktan feedback od publike, a nekako te serije ipak naj, naj, najgledanije su i, i kod njih najbolje vidiš uh, kako, kako, kako dišu, eto, kako, uh, kako prolaze kod publike. A s kim se glumilo u tim epizodama? Uh, sa Momčilom, Otaševićem, glumila sam sa Žarkom Radićem, sa Milanom Štrljićem. Uh, znam da je i, i Vedran Likota tu prošetao. Ma uglavnom sam bila vezana za, za, momu jer sam u šefica i uglavnom su bili po nekim ručkovima i uredima i, i to, ali zaigrala sam eto sa mnogim mojim kolegama koje poznajem i cijenim i evo bila je to prilika da se sretnemo. Nekako, ja sam zaposlena u Gaveli i puno sam tamo radila godinama i, i onda u jednom trenutku mi se čak činilo uh, da si stalno okružen istim kolegama i da, uh, i da stalno tu razmjenu igre uloga radiš s istim ljudima a nekako u našem poslu puno je do tog partnera i, i to mijenjanje partnera u tom smislu svaka prilika da zaigramo s nekim koga možda nikad ne bi sreli jer zaista prođe profesionalni vijek da ti neke kolege nikad ne zaigraš s njima znamo se ovako ali nikad nismo stali jedan nasuprot drugog i, i, i nešto glumili zajedno i onda je to super prilika da tako okušaš se s nekim drugim Uh, drugom bojom glasa i drugom nekom energijom i onda si samim time i ti drugačiji i bolji. A koji partner ti najviše pomogao da napreduješ u svojoj karijeri? Uh, pa teško mi je to, teško mi je to tako reći. Sjećam se da mi je bilo jako, uh, jako uh, zanimljivo i onako imponiralo mi igrat s Miki kad sam radila seriju na terapiji u Beogradu. Uh, tu mi je bio taj neki osjećaj da igram sa nekim bardom i nekom zvijezdom koja je zaista ono nosila čitavu kinematografiju jedne zemlje i e, mik je imao neke zanimljive taktike kako šalio se uvijek s one strane kamere. Kad kamera nije bila na njemu, uvijek je nešto dobacivao da bi me držao budnom i živom i to mi se onako svidjelo e, e, ali evo, to mi je ono tad u tom trenutku bilo jako... Mislim, nadam se da ćemo se opet sresti u kadru jednom. Da nije to zadnji put da. kad je već bilo prvi. A, sad si spomenula Beograd. Dosta si poznata u Srbije. Sjećam se da si imala neku zgodu na granici, da ste prepoznali, pa što je to točno bilo? Pa zanimljivo je da baš ti carinici me, kad idem u Srbiju me često prepoznaju. Evo zadnje što mi se dogodilo kad sam uh, prošle ili pretprošle godine snimala seriju Tajne vinove loze, dakle nije meni bilo godinama, E, zbog e, majčinstva i, i čitave te pandemije i svega i stvarno sam imala osjećaj da dugo nisam bila prisutna u, u, ovaj, u glumačkom svijetu. A onda e, davno nisam ni u Srbiji snimala i onda znam da sam letila avionom i na Carini sam dala svoju putovnicu gdje čak meni u dokumentima piše samo vjenčano prezime znači ja sam službeno Nataša Medančić i dala sam svoju putovnicu on je ovako otvorio i pitao me šta vi imate kao hrvatski pasoš? Pa ja kažem, pa da, ja sam, ja sam hrvatica. Kaže on, ja sam mislila da ste vi srpska glumica kao. I, I ja prvo nisam mogla vjerovati da on me prepoznao kao glumicu, a drugo da sad on misli da sam ja njihova glumica. I prvo, i onda i prezime, da, mu, da ga uopće nije zbunilo moje prezime, da je to bilo kao Evo, to mi je bilo onako zanimljivo i u tom trenutku mi je baš godilo, s obzirom da sam se stvarno osjećala kod da sam iz brloga izašla <laughs> ponovo pred kamere. A je li često ljudi prelaze na cesti? pa u hrvatskoj ma ne ono znaju nekad e, prepoznati pa nešto dobaciti u dućanima ili negdje ali ne osjećam se sad napadnuto od toga N nismo mi toliko u u da, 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 da da nismo mi te zvijezde i nije to ni ovo podneblje mi se uvijek volimo malo i praviti kao da to nismo primijetili ma da primjećujem razliku u podnebljima recimo čak u mom rodnom splitu e, više osjetim ovaj e, više se usude dobaciti nešto i komentirati što mi je jako simpatično, po tome vidim jednu, jednu, jedan neposredan mentalitet koji mi često u Zagrebu nedostaje. U Zagrebu su dosta hladni, rezervirani i, i e, uvijek kad odem dolje vidim tu, tu razliku pa, pa mi je simpatično da su, da su ono neposredni u Splitu pa eto tu, tu čak i češće. A recimo za spličane bi rekli da oni ne daju gušta, ono što se kaže, primijetiti neku poznatu, ali... A što dobacuju? Ma simpatično nešto, ono, gledali su, a glumica, a ovo, a ono, uvijek nešto, nešto dobace, ono, tako da, da to mi je, to mi je onako simpatično. A sad kad ideš, na primjer, u vrtić po dijete ili na roditeljski sam Ja mislim da me u vrtiću ne prepoznaju kako izgleda izgledam. <laughs> u pijami, ja nikakva, izletim, jedva obučem tu djecu, a kamo li sebe? I onda, ovaj, eh, pa dobro, znaju, znaju čim se bavim, znaju ko sam, znaju čim se bavim, ali ne, ne osjećam sad neke, neke posebne, ovaj. Taj, uh, privilegije. Privilegije, da. da. <laughs> Koja uloga ti je ostala u najboljem sjećanju? Koja te najviše sagradila kao glumiša? Pa znaš šta, teško mi je to tako analizirati. Um, nekako te neke najvažnije uloge su obično bile vezane možda za neke etape u mom profesionalnom životu. I onda su bile na neki način kao ili stepenica više ili su nekako promijenila smjer putanje. Ne, mogu to, ne vežem to nužno za ulogu, nego baš za, za neku ponudu koja mi je bila drugačija od svih dosadašnjih ili je donijela nešto novo. Evo recimo, pamtim period kad sam ušla u, u, u gavelu. To se sjećam da me tadašnji ravnatelj Darko Stazić doslovno nazvao na telefon, ja sam šetala po gradu, on je rekao dođi molim te u, u gavelu. Da, da nešto razgovaramo, znači bilo je možda jedan sat popodne. Ja sam, imala sam ja neke naznake da bi me možda mogli primiti u gavelu, ali evo, mislila sam ok, evo, pozvao me ravnatelj, sad ću ići na, na neki razgovor. I ušla sam u njegovu kancelariju, on mi je dao tekst, tadašnje predstave, ne znam, bili su Sinovi u miru prvi, Bože Daravilovića, koji su već igrali u Gaveli, ali glumica tada Ivana Bolanča bila je trudna i, i iz nekog razloga tu večer nije mogla igrati predstavu. I on mi je dao tekst, dao mi je CD i rekao večeraš imaš predstavu u 19.30. Umjesto te glumice. Umjesto te glumice. I ja se sjećam da sam stala s tim tekstom i CD-om, otišla sam kući, gledala sam tu predstavu, naučila sam te svoje replike i tu večer sam ja igrala tu predstavu. I tako sam bila primljena u gavelu na, na angažman. Kako su ljudi reagirali koje su kupovali karte? da. Vide... Ne, to ne, oni ne vide tu, mislim, m, najavljeno je zamjena, mada to nije bila neka sad, to je bila manja predstava, u smislu nije dugo trajala i zanimljiva jedna rolica e E, mislim da nisu reagirali, ja sam to naučila, ja sam to suvereno mm. odigrala. Nego evo recimo ta uloga je presudila da uđem u angažman. Onda kasnije, ne znam, prva uloga koju sam igrala u Beogradu, prošla sam na toj audiciji Srđana Dragojevića za e, Sveti Georgije, za film Sveti Georgije ubiva Aždahu. I sjećam se isto tako, otišla sam na audiciju, nisam se nadala, ništa specijalno i dobila sam ulogu koja mi je kasnije otvorila evo i to tržište da sam kasnije igrala i u nekim drugim filmovima i serijama i i donijelo mi je to tržište što si malo prije kao prepoznaju me nisam ja puno radila u Srbiji ali oni jako cijene glumce i onda jako znaju kad jednom zaigraš znaju te stavete u evidenciju ovaj evo to mi je recimo bila jedna nova stepenica i ne znam sad, evo, tako neke uloge pamtim po tim nekim uh, prekretnicama, ono da su mi otvorile neke nove puteve. Ali sad baš uloge da su mi mijenjale život, uh, pa m, puno sam ih odigrala, stvarno. Da I sam se probudila filmu... slavna. Da sam se probudila da, slavna. nakon te uloge. Ma nikad se ne probud... Slava dolazi postepeno. Nikad se ne probudiš slavan. Mm. Evo, ja sam se u ponedjeljak sad na premijeri baš osjećala slavno. Nekako taj aplauz i ta premijera i, i samo nas dvije na sceni e, i nasuprot nas ta publika s, s tolikim oduševljenjem. Evo, to mi je moment neki gdje se i danas osjetim kao da je to slava, ono neka, ne, kao neko priznanje za neki tvoj rad i trud. E, ali ne probudiš se slavan. Slava se samo nekako desi. A i nekako je... E, krkata ta slava, u smislu kad pomisliš da je imaš, m, nestane na neku foru. Tebi se to dogodilo? Ma ne, nego nije toliko, nema neku m, vrijednost u smislu, nema neku težinu da je to sad si slavan pa sad imaš tu slavu. Neopipljiva je, ne, nije materijalna, nekako je... E, možeš je ti zadržati u svojoj glavi kao, neku, kao neki čin kao ne, nešto da ti je jako važno, ali je zapravo mm, iluzorna je nekako je više treba raditi ono. Jednostavno ja volim svoj posao i uvijek se uvijek sam na nuli. Kad god prihvatim neki novi projekt, ništa ne znam i ne znam kamo to vodi. I samo taj neki rad na ulozi ti može donijeti nešto što će možda biti slava. Ne znam šta ljudima znači slava. Meni je slava da, da sam uspješno odradila svoj posao. Ono, a, a, I ništa više. Ono, neko priznanje, neki aplauz od publike. Pa možda i neka nagrada od struke da eto, baš bude kao i službeno potvrđeno da je dobro odrađen posao. Mada i to je ovaj, relativno. Sad si rekla, ako dobro biraš, ti meni ne izgledaš kao glumica koja će pisati na sve baš na što da, ne bi nikada pristala. Na lošu ulogu. <laughs> pa e, ono kad kažu da li bi pristala napraviti bilo šta za ulogu, e, pa za dobru ulogu, m, to nešto što bi mi bio zadatak ne bi bilo zahtjevno, odnosno m, bilo bi logično da, da je potrebno da bi ostvarila tu ulogu, ali neki, neke žrtve koje su na, na, za lošu, mislim da se razumijem ja, lošu ulogu ne bi ni prihvatila. Imala sam, nekako često mislim da sam karijeru izgradila više na odbijenim ulogama nego na onim koje, koje sam prihvatila. Ne volim, mislim da sam uvijek dobro birala u životu, ono, pročitaš scenarij ili tekst i nađeš svoje mjesto uz tog partnera ili partnericu uz, uz redatelja procijeniš da li je to vrijedno ili nije da li je to nešto što imaš reći kroz tu ulogu da li je to nešto što nosi neku težinu dramu nudili su mi uloge koje su navodno velike ali ne nose nikakvu priču pa onda i uloge koje su male ali zahtijevaju ne znam neke golotinje ili neke za, zahtjeve koji su nepotrebni za za više su efekt uh, uh, ono, radi senzacije i radi kao neki šlag na nešto što zapravo uopće nije torta. Mm, uh, I onda nekako uvijek biram sadržaj i kvalitetu, a onda mm, ne postoji to što kao ne bi napravio za, za, za ulogu. Ako dobro biraš, onda ti se samo nudi. Uh, ono šta bi sve ponudio za tu ulogu, sam, samo ti dođe šta je potrebno za tu ulogu. Da, to mi je zapravo jako čudno jer nekad ti naprosto ne moraš biti uh, spreman, N naprosto je nekad krivi tajming za neku ulogu. Uh, nekad imaš nešto već ponuđeno ili imaš neku ideju uh, ili imaš neki osjećaj sam sa sobom gdje si, kako... Uh, s čime raspolažeš kojim alatima kojim, kojim nekim bioritmom trenutnim raspoloženjem i onda odbiješ ulogu ali neki se baš uvrijede Ovrijede tako da kažu tko si ti, da mi kažeš ne? Ne, na, ili? E, ba, neki s kojima sam dobra su mi znali reći, ono kao, m, m, glupa si što to odbijaš, ali e, za neke znam da me recimo nisu poslije zvali neko vrijeme ili e, kad bi radili neke nove projekte, kao ne, ne bi mi ponudili čak i neku ulogu koja bi možda bila logična da je za mene, e, ali neki su, većina ih je okej. Okay. A što misliš o probama? Je li to pakao za tebe? Probe. Volim probe. Mislim, bez proba ništa. M meni, meni, recimo, uvijek mi se čini da je premalo proba za, za filmove i serije. Tu, tu se najmanje proba. Tu probe, recimo, uopće ne dolaze u obzir. Mislim da bi se otišlo dalje u tim nekim ulogama, a često nam nude na filmovima neke uloge koje odgovaraju onoj nekoj slici koju oni imaju u tebi. Ono kao, ova e, mlada poslovna žena, evo, to si mi ti, jer mi tako e, djeluješ. A u kazalištu s probama odemo i dalje od sebe. U smislu, možeš otići pa da igraš i staru babu, možeš otići da igraš šepavu tetku ili ne znam šta, ono, probe ti omogućuju da izgradiš neki karakter što često nedostaje na, na, na platnu i na filmovima i serijama. I, i, i često je ono prvo loptaški, ali um, zato su probe super. Ja zapravo probe, volim probe. Sad si spomenula karakter, tvoj karakter u pravom životu i kao glumica. Da li se razlikuje I sada bi to trebalo pitati moje moj obitelj ukućane to kako se ja ponašam i kako djelujem pa ne znam moj karakter u, u profesionalnom smislu je vjerojatno, vjerojatno vezan uz uloge koje igram ono moguće da poprimim nešto od nečega što trenutno radim pa sam u tom nekom uh, u toj nekoj boji raspoloženju i gardu ali ne bih rekla da se puno razlikujemo. Mislim, profesionalno, ba, mislim da sam dobar suradnik i da sam ugodan sugovornik i, i ono, volim raditi za ekipu. Svjesna sam da je glumački posao ono dio kotačić jednog velikog mehanizma gdje svi jedni radimo jedni za druge, ono, i za kamermana, i, i za redatelja, i za partnera, i za scenarij, ono, svi želimo napraviti najbolje što je moguće i onda mi se čini da, da sam dobar suradnik u tom smislu a mislim da sam takva i pri, privatno mislim privatna sam na, na poslu nisam, nisam drugačija na poslu nego privatno kakav karakter imaš ili ti je težak karakter pa ja mislim da imam lagan karakter u smislu da sam, da sam onako pitka i ugodna ne znam E, Volila bih da budem nekad malo onako opakija, da sam malo da se znam bolje zauzeti za sebe u smislu da sam e, principijelnija oko nekih stvari, ali onda opet mislim da mi je m, baš ovakav karakter e, lagan, lepršav donio puno više u životu, ono da. da Trudim se ono ne, ne zastrašivati ljude oko sebe i ostaviti neki dojam da, da neko ako misli o meni ima dojam da mu je sa mnom bilo ugodno. Evo to mi je neki ono uh, možda čak to ne mogu reći da ev, sad ja to analiziram ali ne radim nije to svjesna odluka nego evo, analiziram se da mislim da tako djelujem na ljude ali uh, da mi nedostaje možda malo čvrstine u nekom u nekim stvarima sigurno da. Ali dobro, odrašću ja jednom. <laughs> pa dobro, ja isto imam takav karakter. Da. A daj mi reci uh, koja je bila najgora, koja uloga ti je ostala u najgorom sjećanju? A nemam to, stvarno nemam. Možda da ti nije sjela uloga ili ne znam, Evo, karakter. Evo, da, sjetila sam se. Bila je jednom predstava. Radili smo, predstava, nije, nije, nije uh, ni film ni serija. Radili smo u gaveli Dunda Maroja. Uh, i, i režirao ga jedan talijanski redatelj koji je a, prije toga napravio jednu uspješnu predstavu Tartifa i vaše je bila hit ta predstava i, i slijedom tog uspjeha on je pozvan da režira i Dunda Maroja. Međutim, to je bio veliki neus, neuspjeh. A, kad kažem neuspjeh, ok, možda je to moj subjektivni dojam, uh, zato što znam da neke kolege su uživale to igrati i ono, ok, pri, pristale bi igrati to, ali ja imam baš problem kad ne vjerujem u ono što, je, što smo napravili. A to je najčešće problem baš uh, institucija, zato što ti predstavu ne možeš srušiti ako je osrednja. A ja ne prihvaćam ni osrednju predstavu, ono baš želim da, da ljudima prodajemo najbolje moguće kazalište. Ali desila se predstava koja je bila baš nekako loša. Sad, da li, što je on talijan, pa to, mada je to opet u duhu Maro je taj njegov, to je sličan, slično podle, mislim, moglo se to možda e, nije on imao lošu namjeru, ne, nego naprosto se nije dogodilo. Igrala sam Petrunjelu, ono što je genijalno za svaku glumicu, ali e, nije se dogodila predstava. I srećom ju je tadašnji ravnatelj skinuo nakon deset izvedbi. To mi je onako... Nisam mogla vjerovati da se to de dešava, ono da je moguće da jedan ravnatelj odluči da, da, kaže, da osjeti bilo glumaca koji ne osjećaju da je to dobro. I karte su se i prodavali, nije to bilo loše, ali ono kao baš je odlučio skinut predstavu ono nećemo osrednjost. Ono, i, I evo, tako da nisam dugo plivala u tom užasu. <laughs> Samo jedna, znači ovoga. Evo da, samo jedna. Je. Sve ostale su imale zapravo i dug život. Imala sam predstave koje su igrala i po sedam godina i, i e, baš, evo, ne, ne pamtim ni jednu lošu sad da sam traumala oko toga. Izašla bi iz toga, ne, ne bi mogla podnijeti igrati u, u ošim. Kako bi izašlo. Pa ne znam, ono, javila bi da tražim zamjenu, evo ne znam, da me neko zamijeni. To je moguće? Pa moguće, valjda je. Pa, valjda ne bi preko nečijeg psihofizičkog stanja išli. Da. Morali bi zamijeniti bolesnu glumicu. A kakav treba biti redatelj? Prijatelj ili tiranjen? Pa prijatelj. Prijatelj. Uh, pa mora voljeti glumca i mora vjerovati u projekt i mora biti maštovit i talentiran i kreativan. E, mora doći spreman. E, ako nije spreman onda mora ponuditi svu moguću ono, kreativu, sve moguće ono, savjete, ideje i, i poticaje da bi, da bi onda glumci nešto ovaj, e, iskreirali i ostvarili na sceni. E, prijatelj definitivno. Tiranija nije poželjna, ni u kom slučaju. A znaš film Osam i pol tjedana, uh, glumica je bila Kim, Kim, Besenča, Kim Besenča. Da, da. Ona je pričala da je to bio pakao za nju, da, da redatelj nije najavljivao što će biti na snimanju, pa onda su na nasilan način izlačili iz nje takve reakcije kakve su oni htjeli dobiti. Ozbiljno. Da. Ti misliš da to da što. nije u redu? Nije u redu, naravno da nije. Uh, ja imam jedno takvo iskustvo. Nisam htjela zapravo o tome pričati, ali, uh, ali izašla sam iz te predstave. Imala sam jedno takvo iskustvo uh, fizičkog, uh, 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 fizičkog obračuna uh, redatelja spravo mene i izašla sam iz te predstave. Nisam htjela više raditi. A on je htio A da je dobiti to bilo, o, Htio je dobiti reakciju od uh -huh. mene. Uh, danas bi ga čak i prijavila. Ali to nije bilo vremena vrijeme. Vremena se mije, da, da. vremena se na sreću mijenjaju. Ali to nije bilo vrijeme gdje... Uh, ja nisam bila dovoljno hrabra uh, da, da reagiram javnije i snažnije i možda ono, službenije. Uh, ali ovaj, da, danas, danas bi sigurno bio sankcioniran za to. Vremena su se srećom promijenila, Jesi razgovarala s njim kasnije? Ne, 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 samo sam izašla iz predstave. Ali ovaj puno se toleriralo u našem poslu stvari. Ma općenito u društvu, sva sreća se progovorilo o, o tim stvarima, pa onda, pa onda toga ima sve manje. Da, sad znam da na Netflixu čak ne možeš odglumiti neku scenu bez da dođe neki agent pa da potpišeš ugovor da ne smiješ, ne znam, ako je scena seksa, zagrlit s ove strane, poljubit u vrat i tako dalje, dirati za kosu. A moguće da se štite na, na različite načine. Ti misliš da, da to dobro za, pa, za struku? Pa ne da, znam, pa. Pa ne znam sad mislim svako im, vjerujem da vani u holiju teško mi je to uspoređivati jer ne znam te njihove ovaj, su, sustave kako funkcioniraju oni potpuno imaju drugačije nego mi kod njih se, je sve je nekako vrednovano drugačije imaju stavke za kostimsku probu za e, probu sa, sa coachom, za, za snimajući dan za, dnevni, da, za dnevno snimanje za noćno snimanje tako da u tom smislu ne, ne znam te njihove ono možda je moguće neki sustav napraviti oko toga, ali onda opet kako se igramo onda, kako radimo onda bilo šta koreografiju, scenu, kako onda radimo ako je sve tako matematički određeno. Ali uvijek možeš izaći, tići, tako da kim to nije trebala ovaj, trpiti. <laughs> ne znam, teško je to reći zato što ja taj jedan svoj uh, slučaj nisam reagirala jer nekako zaista sam tad mislila ja sam mlada glumica i ja sad prokazujem neko koje je na višoj instanciji od, od, od mene u tom trenutku. Tako da možda mogu vjerovati da su te glumice zaista kao bile na nekom svom putu kojim treba otvoriti neke, neke velike karijere i veliki su ulozi uh, na njima da bi sad uh, rušile projekt ali mislim da da treba rušiti projekte treba izaći iz projekta i na kraju krajeva kockati neke, neke, neku karijeru ili riskirati da bi da zaštitiš sebe svoj integritet i zabraniš nedopuštene stvari ono. ne znači ne tako da ne znam ne mogu to to je valjda individualno da. a što ti misliš koja ljubav gradi ličnost jako ličnost nesretna ljubav ili sretna ljubav pa, pa ovisi kako gledaš na uspjeh i neuspjeh u životu ne, ne znam nekako pa teško mi je to analizirat na taj način ne znam ono čitav život i gradi ličnost ne znam puno je ljubavi u životu ja volim svoj posao volim ljude volim životinje volim, volim prijatelje volim, volim ži, baš volim život i, i nekako puno puno ulažem uh, voleći sve to oko sebe i onda nekako mi se i vraća na taj način a samim time je i, i, i sretno to što, što, što me okružuje tako da ne znam pretpostavljam da, da sam tako uh, orijentirana na, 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 na sretne događaje i stvari i, i ono što volim i što me usrećuje, tako da pretpostavljam da, da, da je to najviše gradilo moju ličnost ono sad nisam fokusirana na nesreću i neuspjehe, evo to mi je nije, nije u mom karakteru evo tako, tako, ne, tako bih rekla znači sad si krenula sa poslom odrađivat kako ćeš trošiti novac u ovoj skupoj zemlji <laughs> baš smo komentirali kako je sve poskupilo um, pa, na putovanja. Na putovanja i obitelj i druženja i evo to me najviše usrećuje. Nekako sav novac potrošim na, na, na hedonizam. Uz naravno nužnosti života koji je skup, najslađe mi je potrošen novac na, na, isku, na, na iskustva, na doživljaje, na, na uživanje, na okupljanje ljudi tu smo ono, i muž ja skloni ono, okupiti prijatelje, putovati zajedno. Često nešto negdje iznajmimo i onda putujemo ekipno sa našim društvom. I, i evo, niko od nas nije štedljiv u tom smislu i svi smo tu darežljivi i ovaj, široke ruke. I evo, na, na te gušte najslađe trošim. A kako provodiš vrijeme sa svojim, svojim najboljim prijateljicama? pa pričamo o djeci uglavnom <laughs> uglavnom se razgovori danas vode na, na, na djecu uh, i te, tu svakodnevicu dosadnu <laughs> u kućanskim poslovima i obavezama mm -hmm. uh, pa ne znam najčešće izlazi su mi ono s parovima ono, nekako obiteljski volimo izlaziti ono, u, u društvima gdje su, gdje su parovi uh, valjda je to ta životna dob a, a s prijateljicama, eto tako ponekad se na nekim kavicama nađemo, pa tako malo ovaj, ali dosta smo danas svi prisutni na tim, na tim mrežama i s dopisivanjima, na porukama i to, tako da si više manje sve ispričamo, sve se hitnosti ispričaju momentalno, mm -hmm. tako da više kave nisu ono moramo se nađi da ti ispričam, nego sve već to obavim u SMS-ovima, ali uz kavice, ono, ženske kavice su mi slatke, eto. Hvala ti puno što si bila s nama. Hvala Čestitam vama. ti na velikom povratku u karijeru svoju. Hvala, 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 Hvala vam što ste gledali. Share, like, subscribe i vidimo se drugom prilikom.